Aj, Perol, nisi pojao ni slatko. Nisam. Imamo čokoladicu. Može zamjena. Može. Je, onako su malo organizirani. Matija. Dame i gospodo, molim vas jedan veliki pljesak za našeg vratara Gorana Bulića, koji završava karijeru u Zdencima gdje je započeo. Goran Bulić ima veliku karijeru u nogometu gdje je sve igrao i u Slobi, Munji, Zagorcu, Slatini, Papuku, i njegov vrhunac karijere dostigao Slaven Belupu. Završava ovdje gdje je krenio. Evo Gorane, kratko, jedna izjavica. E, ništa, zahvalio bih se cijeloj ekipi na ovome što sam i učinili sa prvim mjestom, da se tako oprosim u svom selu. I sam i počeo karijeru i evo, hvala vam svima u ovome svemu što su radili. Prvo predsjedniku koji je puno apelio za ovaj klub i evo, toliko hvala svima što su me trpili ove godine u ovom sportu. Što vam je nogomet dao u životu? Nogomet mi je dao puno toga, puno prijatelja mi je dao, to mi je najbitnije, a ostalo sve će biti. Ostajete u nogometu i dalje? Ostajem dalje u nogometu, naravno u Zdencima, u svojoj klubu i biti trener dalje juniorima, golmanima i to mi je ispunjava moju karijeru. Hvala na suradnju s medijima. Hvala. Hvala i sretno dalje. Hvala vam. Možeš ti ga sam malo? Hajde dođi. Uđi Luka ti unutra, pusti njemu širinu tu.